nakon sjednice predsjedništva stranke, užeg i šireg, koja je trajala evo nešto po sat i po vremena, imali smo niž određenih tema o kojima smo raspravljali. Tu je naravno ova najvažnija tema o plinu, za koju se sada u Hrvatskom saboru odvija, to vjerojatno vi pratite, Odbor za gospodarstvo, na kojem svi akteri koji su poslali prethodno izvješća, koji su uključeni u tu cijelu proceduru, tu je naravno sve institucije koje uključuje, znači HROTE i HERA, i naravno HEP zajedno sa ministrom gospodarstva i naravno zastupnicima koji postavljaju određena pitanja po svim onim izvješćima koje su te institucije dostavile. U odnosu na ono što vas najviše zanima, mi danas nismo raspravljali o nikakvim smjenama, nismo raspravljali o nikakvoj još uvijek političkoj odgovornosti bilo kojeg aktera, iz tog razloga što se to još uvijek na neki način analizira i odluke, eventualne odluke o političkoj smjeni i odgovornosti će to još pričekati. Tako da, ako me to pitate, odmah vam kažem na početku, nismo donijeli nikakve odluke oko smjena niti ministra, niti bilo koga od ovih ljudi koji su odgovorni za provedbu uredbe i činjenicu da su se stvarali viškovi plina koji su u određenom trenutku se prodavali, Plinacro bi ih evidentirao, onda bi ih HROTE prodavao po cijenama koje su daleko od tržišnih cijena, on puno niže. Tako da u tom smislu još uvijek se utvrđuju sve okolnosti, vidit ćemo i danas zaključke ovog odbora, kako će ova rasprava dalje ići, određene stvari nećemo ništa puno više saznati, ali kako ponavljam, to je jako jedna kompleksna tema, jedna vrlo složen sustav i cijela ta priča oko plina, tako da ono što vam mogu reći još jednom, da nikakve namjere nije bilo da se tu bilo kome što pogoduje. U onom trenutku kad je ministar gospodarstva to rekao meni 30. lipnja, ja sam se prvi puta tada s time susreo, on je obavijestio i predsjednika vlade i mi smo odmah na sljedećoj sjednici vlade donijeli uredbu kojom smo više tu obvezu, odnosno maknuli obvezu sa HEP-a da preuzima plin od INE po cijeni od 47 eura jer su se popunila skladišta i više naravno nije bilo potrebe za preuzimanjem toga plina. Razgovarali smo i o drugim temama, sutra je glasovanje u Saboru, određenih zakona, ovaj tjedan koji su bili u saborskoj proceduri, to je Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, Zakon o izbornim jedinicama, to će se sve skupa po nama sutra proteći dobro, mislim da je dobro da donesemo i te zakone, tako da smo i o tome razgovarali, naravno pripremili smo se za ljetne aktivnosti, budući da će nakon stanke u Saboru biti dalje aktivnosti tijekom ljeta, i proslave dana i domovinske zahvalnosti, i Sinjske alke, naravno i druženja sa iseljenicima, tako da će stranački rad u ovim ljetnim mjesecima biti aktivan.